nama I jako je stvarno vani, matko je s tobom, dobar dan. Vikend zonu narodnog donosi ti Kotani. Nema vikend kupljenja bez opako dobrog roštilja. A nema roštilja bez Kotani grila. 13 sati I 30 minute. Vrijeme na narodnom donosi ti klimatizacija HR. Za borbu protiv vrućine našao si idealnog saveznika. Mitsubishi Electric klima uređaj dobivaš s ugrađenim Wi-Fi-em I uz 3 godine jamstva. Varaždin Čakovec trenutno na 28, Pazin 31, Gospić 28, Zadar 31, Šibenik 33, Dubrovnik 31, a Slavonski Brod broji 30 stupnjeva. Sutra djelomice do pretežno sunčano, sredinom dana posvuda vrlo vruće I sparno. Lokalni pljusak moguće je u gorju kao I unutrašnjosti Dalmacije. Jutarnje temperature sutra u unutrašnjosti od 18 do 22, na Jadrinu od 23 do 27, a najviše dnevne uglavnom sutra od 30 do 35 u cijeloj zemlji. Festival tolerancije održava tradiciju spajanja ljudi, filmovima, predavanjima, izložbama, kao I dobrom glazbom. Sve to na ljetnoj pozornici u hladovini Zagrebačkog parka Bundek. A ako ti je vruće, onda ovog vikenda, to jest danas još, zaroni duboko u gotovo savršenim uvjetima. Besplatno možeš roniti s bocama pod budnim okom iskusnih instruktora I u kontroliranim uvjetima bazena pogled u plavo. 10-metarski bazen potraži na trgu Svetog Kristofora u Rabu danas do 18 sati, a osjećaj će biti kao da si u moru jer će istovremeno biti postavljena podvodna izložba fotografija Marijana Radovića. Na jedan povećana je gustoća prometa povremeno u oba smjera, pojačan je promet na naplatama Lučko oba smjera I Demer je u smjeru Zagreba, ali nema dužih čekanja. Na 6 povećana je gustoća prometa između čvorova Kikovica I Bosiljevo 2 u smjeru Zagreba. Naoružaj se strpljenjem, ako nešto primijetiš da javi na besplatni broj 0810-07. Hvala ti na svakoj informaciji gdje god si krenuo, samo polako I sigurno dalje. Ovo je Weekend Zona Narodnog. Big Blue kaže samo me čvrsto stisni za ruku, aj nemoj sad preko ljeta, ajmo čekaj tamo zime pa stisni koliko hoćeš, sad malo ono 2 metra, volimo se na daljinu, uživaj u ovoj ljeti.
dobar osjećaj. Ti si cvijet skriven u mojim tajnama. Ne zna svijet za cvijet, baš ništa o nama.